Ho ho ho, čestit Božić i sretnu novu godinu želi vam mala ali snažna ekipa Centra za poduku. I ove godine smislili smo jedno nagradno pitanje. Dakle, minus 2x je veće jednako od 6. Koje je od ovih ponuđenih rješenja točno rješenje? Jedno je točno, 4 su kriva, naravno. Ove godine, za svako rješenje koje nam pošaljete, dajemo za nagradu plastificirane matematičke formule. Ovo se inače prodaje, a sada u ovoj nagradnoj igri dajemo i besplatno. Ko točno odgovori na ovo pitanje, dobit će čak dvije formule na poklon. Formule šaljete na naš mail. Idemo probat riješiti ovo. Podijeljeno sa minus 2 dobijemo x je veće jednako od minus 6 kroz 2, x je veće jednako od minus 3. Da li sam ja to točno riješio i da li je ovo rješenje ili je neko rješenje drugo, to treba vidjeti. Ako vam nije jasno, možete potražiti, možda je profesor Dobbs to riješio, pitajte Dobbsa. To je to.